Zavjet vjernosti. Što je to zavjet vjernosti? Jeste li se ikada imali priliku zavjetovati nekome na vjernost? I sjećam se, u mojoj osnovnoj školi bio je to negdje kraj prvog razreda ili možda sredina prvog razreda, svi mi morali smo položiti pionirsku zakletvu. Zavjetovati se, kod mene nije bio početak, kažu da neki da je početak, ne znam zašto, ali kod nas su to malo odugovlačili. I sjećam se da moja učiteljica baš nije bila previše oduševljena tim zakletvama pionirskim i crvenim knjižicama i petokrakama, vjerojatno je to bio razlog zašto se to kod nas malo odugovlačio, međutim morali smo položiti zakletvu prije ili kasnije. Za one koji su prošli vojnu obuku, postoji isto tako vojna zakletva, koliko je to bilo nešto što se shvaćalo ozbiljno, ne znam, ali na primjer za legiju stranaca se kaže da imaju striktne zakletve i prekršitelje može čak sustići i smrtna kazna. Dakle, razni oblici zavjeta, najzad vjenčanje je isto tako zavjet. Zavjet vjernosti, gdje se zavjetujemo jedno drugome doživotno i ako se taj zavjet prekrši, dolazi do rastave, dolazi do separacije. Možemo reći da su zavjeti dio našeg života, svi mi susrećemo se sa zavjetom u nekom obliku. Tokom Kristovog života mnogi ljudi zavjetovali su se njemu na vjernost. Mnogi ljudi slijedili su ga. Učenici su bili prvi koji su ga slijedili. Bilo je puno ljudi koji su bili oko Isusa. I dok je tu bilo kruha i ribe, mnogi ljudi slijedili su ga. I mnogi su se ljudi zavjetovali na vjernost Isusu, očekujući da jednom kada Isus osnuje svoje kraljevstvo, onda će i oni biti nagrađeni zbog njihovog zavjetovanja, zbog njihovog slijedeđenja Isusa. I pitamo se da li je kod onih koji su slijedili Isusa za vrijeme njihovog života stvarno bilo riječ o istinskoj vjernosti. Kad se danas slijedi možda nekog velikog čovjeka današnjice, iz kojih pobuda ljudi slijede velike ljude? Naprimjer, prije nekih mjesec, nešto više od mjesec dana, u našu zemlju došao je papa. I velike su pripreme napravljene za taj događaj. Mnogi su ljudi pozvani. Neki koji su pozvani nisu se odazvali. Neki koji nisu pozvani ljutili su se što nisu pozvani, ali oni su željeli biti na jednom takvom skupu. Mnogi su slijedili našeg bivšeg premijera, koji se danas nalazi u zatvoru. Koliko su ti neki koji su se nekada zavjetovali na vjernosti, koji su bili puni hvale za bivšeg premijera, stvarno vjerni sljedbenici? Postoje mnogi ljudi, mnoge ideje, mnoge stvari koje slijedimo tokom života i čemu se možda čak i posvećujemo, možda čak i zavjetujemo, ali pitanje je koliko je to čvrsta stvar. Vratimo se natrag na Isusa. Kada je Isus došao do svojih posljednjih trenutaka, njegovog uhićenja, njegovog vođenja na Golgotu, koliko je ljudi koji su mu se zavjetovali na vjernost ostalo oko njega u tim posljednjim trenucima, koliki su mu bili vjerni. Ja vas pozivam da otvorimo zajedno sada Lukino evanđelje, 23. poglavlje, i to će biti jedini tekst koji ćemo čitati ovog subotnjeg jutra, i želim u ovom tekstu zapaziti koje su osobe koje Luka navodi u Kristovoj blizini, u Kristovim posljednjim trenucima. Zapazimo o kojim ličnostima je riječ i zapazimo koje ličnosti nedostaju, jer o mnogim ličnostima, posebno učenicima, puno se govori o evanđeljima, međutim, ovdje će nam upravo te ličnosti nedostajati. Tko se nalazi oko Isusa u njegovim posljednjim trenucima? I čitamo ovdje Luka 23. poglavlje od 26. retka. Dok su ga vodili, uhvatiše nekog Šimuna Cirenca koji je dolazio iz polja, te na njega staviše križ da ga nosi za Isusom. Za njim je išlo mnoštvo naroda i žena koje plakahu i naricahu za njim. Isus se okrenu prema njima te reče, kćeri Jeruzalemske, ne plačite nadamnom, nego nad sobom plačite i nad djecom svojom. Jer evo dolazi vrijeme kada će se reći blago nerotkinjama, blago utrobama koje nisu rađale i grudima koje nisu dojile. Tada će se dovikivati gorama, padnite na nas, a brežuljcima pokrite nas, ako se dakle tako radi sa zelenim drvetom, što će biti sa suhim?
Vodili su i drugu dvojicu zločince da ih pogube s njime. Kad dođe na mjesto zvano Lubanja, tu razapeše njega i zločince jednoga s desne, druga s lijeve, a Isus je molio: Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Oni razdijeliše njegove haljine, baciše kocku, a narod je stojao tu i promatrao. Članovi velikog vijeća rugahu se, druge je spasio, govorahu: neka spasi sam sebe, ako je zbilja Boži Mesija i zabranik. A vojnici mu se rugali, primicali se k njemu, pružali mu ocat i govorili: ako si zaista kralj židovski, spasi sam sebe. Nad njim stajaše i natpis na grčkom, latinskom i židovskom jeziku: ovo je kralj židovski. Jedan od obješenih zločinaca vrijeđao ga je: zar nisi ti Mesija, spasi sebe i nas. Tada drugi progovori i ukori ga: zar se Boga ne bojiš ti koji podnosiš istu kaznu? Mi smo ovdje po pravdi, jer primamo zasluženu plaću za svoja djela, ali ovaj nije nikakva zla učinio. Pa nadoda: Isuse, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo. On mu reče: zaista kažem ti danas, bit ćeš sa mnom u raju. Začuđujuće kako Luka ovom opisu Kristovih posljednjih događaja prije njegove smrti ne spominje niti jednog od njegovih učenika, najbližih suradnika. Gdje su svi ti ljudi koji su se kleli na svoju vjernost? Zamislimo samo jednog Petra koji je puno obećavao, koji je bio spreman mač izvući. Čak ni jednog Petra ovdje nema u posljednjim Kristovim trenucima. Što se dogodilo sa tolikim sljedbenicima? Znamo da Isus hranio jednom prilikom 5000, drugom prilikom 6000. Gdje su svi ti ljudi ovdje oko križa u posljednjim trenucima? Gdje su svi oni koji su izliječeni? Svi oni koji su osjetili Kristovu silu? Gdje su oni koji su uskrsnuti? Nikog od njih nema ovdje oko Isusa da bar utješi, da bar kaže: nemoj se brinuti, bit će dobro, Bog će reagirati, sve će dobro završiti. Ne, Isus ostaje sam ovdje u posljednjim trenucima. Prva osoba koju nam Luka navodi u ovom opisu na putu prema Golgoti jeste Šimun Cirenac. I pitamo se, je li Šimun Cirenac ovdje dobrovoljno? Je li on dobrovoljno prihvatio ovaj križ i ponio ga za Isusa jer želi učiniti službu Isusu? Naime, Cirena nalazi se na području sjevernoafričke države Libije, današnje Libije. Ovaj Šimun Cirenac je očito bio hodočasnik koji je tu dolazio kroz polje, išao je na Pashu, došao je kako bi proslavio jedan poseban vikend, kako bi doživio Božju prisutnost tog vikenda. I sad rimski vojnici su ga zaustavili, naredili mu službu Rimu. Nije on tu dobrovoljno, ne čini on to iz ideala, nije mu uopće čast nositi križ nekog zločinca. Međutim, on to mora, ne zato što voli Isusa, ne iz ljubavi, ne iz vjernosti, nego jednostavno tu se je zatekao i to je pokvarilo njegov vikend, njegov put, smjer u kome je on krenuo. Zatim, Luka nam ovdje navodi žene koje plaću i nariču im. Možda bismo pomislili, pa možda su barem ove žene iskrene. Naime, običaj je bio u ono doba u Palestini pri smrti ili pri nekoj nevolji da tu budu žene koje nariču, nekada su one čak bile i plaćene, dakle po službenoj dužnosti. I iz Isusovog odgovora možemo pretpostaviti da je ovdje riječ o jednoj službenoj dužnosti. Ne čine one to zato što imaju suosjećanje prema Isusu. Isus je bio veoma suosjećajan čovjek. I da su one stvarno iskreno tu plakale, Isus bi odgovorio možda puno blaže i na drugačiji način. Međutim, on ih čak ukorava i kaže im: nemojte plakati za mnom, plaćite nad sobom, plaćite nad svojom sudbinom, nisam ja onaj nad kim treba plakati. Drugi su tu. Dakle, ove žene očito po službenoj dužnosti našle su se tu i čine ono što je bio običaj toga vremena. Zatim, Luka nam navodi ovdje članove velikog vijeća. Oni su sigurno dobrovoljno tu, jer nitko njima ne može naređivati. Oni su vlast u Izraelu. Oni čak i Isusu mogu smjestiti da bude pogubljen. A oni došli su se izrugivati. Došli su Isusu pokazati tko je tu vlast, tko ima konačnu riječ. Spasi sebe ako si stvarno Mesija, dokaži nam. Zar Isus nije dao dovoljno dokaza?
ako uskrsnuće Lazara nije bio dovoljan dokaz čovjeka koji je 3 dana ležao u grobu, što bi još trebalo ovim velikodostojnicima? Očito su došli izrugivati se i Isusu mora biti jasno da su oni pobjedili, da oni imaju finalnu riječ. Nadalje, Luka nam navodi rimske vojnike. Oni nisu tu dobrovoljno. Oni su po službenoj dužnosti. Jer netko mora dovršiti raspeće i što oni čine? I oni se pridružuju izrugivanju. Njihovo izrugivanje na političkoj osnovi. Kralj židovski, vidi, upravo smo razapeli židovskog kralja, židovi su ostali bez vladara, bez nekoga tko će ih voditi. I to je bio predmet njihovog izrugivanja. Nitko ne može židove izbaviti iz njihovih ruku, jer oni, Rimljani, su vlast koji određuju smrt i život. I najzad, tu su 2 zločinca. Jedan među njima pridružuje se izrugivanju. I on se počinje ismijavati i kaže: spasi sebe i nas ako si ti stvarno Mesija, Boži izabranik. Da vidimo da li te Bog sluša. U svojim posljednjim trenucima, umjesto da pati nad svojom vlastitom sudbinom, on se ismijava zajedno sa okupljenom masom. Međutim, drugi zločinac postupa sasvim drugačije, čak možemo reći neočekivano. Tko bi očekivao da će ovaj drugi zločinac naći nešto pozitivno u osobi koja pati tu pored njega na križu? On priznaje svoju krivicu i kaže: mi smo krivi, mi smo ovo zaslužili, mi dobivamo po pravdi. Pravedno je ono što nam se događa. Međutim, što kaže ovaj zločinac? On kaže: nikakva zla ovaj čovjek nije učinio. Odakle ovaj zločinac zna da Isus nikakva zla nije učinio? Odakle njemu ta informacija? Tu na križu sigurno nije dobio. Od te okupljene mase koja se izruguje, sigurno nije čuo da Isus nikakva zla nije učinio. Naime, Isus je bio veliki učitelj. Propovjedao je po izraelskim selima, po Galileji, po Judeji. Ljudi su ga dobro poznavali. Po 5000, 6000 ljudi okupljalo se da ga čuju. Kada bi ti ljudi odlazili natrag u svoja mjesta, glas se širio: tu je netko. Netko tko ima autoritet. Netko tko ima vlast. Cijeli Izrael je jako dobro znao tko je Isus. Znali su to i svećenici, i književnici, i farizeji. I do ovog zločinca, koliko god je bio zločinac i koliko god je nedjela učinio, do njega je stigla vijest: ovdje postoji jedna osoba, netko tko je poseban, netko tko je drugačiji, netko tko je jedinstven. Ta osoba nikada ništa zlo nije učinila. On je izliječio mnoge, on je čak i uskrsavao. I ovaj zločinac možda si je priželjkivao susret sa Isusom. Možda je poželio toliko puta sresti tu osobu koja može biti rješenje njegovih problema. Međutim, nikada nije imao priliku. Možda je čak i imao priliku. Međutim, možda je odugovlačio. Možda je rekao: sutra. Biće još dana. Međutim, njegov kraj je došao. I ono što se njemu dogodilo, odugovlačio je. Međutim, Bog se je pobrinuo da u njegovim posljednjim trenucima sretne osobu koja mu može pomoći. I on se hvata za tu osobu, hvata se za ovaj susret, koristi svoju jedinu priliku i kaže: Isuse, prihvati me, ovo je moja prilika, nemoj me zaboraviti. On se, možemo reći ovim riječima, zavjetuje Bogu na vjernost. Isus prepoznaje jedinu dušu ovdje na Golgoti koja je spremna zavjetovati mu se na vjernost. I što Isus obećava ovoj jedinoj osobi na Golgoti? Kaže: danas ti obećavam, sigurno, amen, kaže tamo, sigurno bit ćeš sa mnom u raju. Isus za ovog zločinca otvara vrata vječnosti. I pitamo se kako je sa nama. Kako je sa našim susretima sa Isusom? Koristimo li mi naše prilike? Jesmo li spremni zavjetovati se Isusu na vjernost? Ovaj zločinac iskoristio je svoju jedinu priliku. Mi ne znamo koliko mi imamo prilika. Hoće li stvarno doći ono sutra kojem se možda nadamo? Svi mi pozvani smo zavjetovati se Isusu na vjernost.
Sat je na glavnom kolodvoru pokazivao 6 minuta do 6 sati. Mladi visoki poručnik američke vojske upravo je došao s perona, a u glavnom holu ovog kolodvora provjeravao je koliko je sati. Srce mu je udaralo od uzbuđenja i bio je zbunjen jer nije ga mogao umiriti. Za točno 6 minuta ugledat će ženu koja je posljednjih 13 mjeseci zauzimala posebno mjesto u njegovom životu. Ženu koju nikada nije vidio. No čije su mu pisane riječi bile stalna inspiracija. Smjestio se tu pored informacijskog pulta u sredini ovog glavnog hola i čekao je. Poručnik Blandford naročito se sjećao jedne noći za vrijeme najžešće bitke koju je morao boriti, kada se njegov zrakoplov našao u okruženju neprijateljskih lovaca. Naime, u jednom od svojih pisama priznao je da osjeća strah. A samo nekoliko dana prije te bitke primio je njen odgovor koji je rekao: naravno da se bojiš. Svi se boje, mnogi veliki ljudi u povijesti su se bojali. Nije li se i sam kralj David bojao? Zato je i napisao 23. psalam. I stoga, sljedeći put kada budeš izgubio vjeru u sebe, želim da čuješ moj glas koji ti kazuje stihove, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ja ne bojim jer si ti sa mnom. I tom prilikom u ratnom okruženju on se sjetio tih riječi i kao da je slušao njen glas, glas koji nikada nije čuo, glas koji ga hrabri, glas koji ga podupire. Sad će čuti njen glas po prvi put. 4 minute do 6 sati. Izraz njegovog lica postajao je napeti. Ljudi su užurbano prolazili pokraj njega. Jedna djevojka upravo je prošla, poručnik Blandford se trgnuo, naime imala je crveni cvijet. Međutim, onda je shvatio da je to cvijet grahorice, a ne crvena ruža, kako su se dogovorili u znak raspoznavanja. Osim toga, ova djevojka je bila premlada, oko 18 godina, dok je Hollis Meynell rekla da ima 30. Pa što, rekao je on, ja imam 32. Iako je u stvarnosti imao 29. Ponovno se sjetio one knjige, knjige koju mora da mu je sam Bog stavio u ruke od 100 knjiga u knjižnici vojničkog tabora za obuku u Floridi. Bila je to knjiga naslovljena o ropstvu, a po cijeloj knjizi su se nalazile bilješke napisane ženskom rukom i oduvijek je mrzio tu naviku pisanja po knjizi. Međutim, ove primjedbe bile su drugačije. Nikada nije vjerovao da bi jedna žena mogla doprijeti do muškog srca sa toliko nježnosti i razumijevanja. I na ovoj knjizi bilo je napisano ime vlasnika, Hollis Meynell. Uzeo je telefonski imenik grada Njujorka, pronašao je njezinu adresu, napisao je pismo, ona je odgovorila i sljedeći dan je dobio premještaj. Međutim, nastavili su dopisivati se. 13 mjeseci ona je strpljivo odgovarala na pisma, ako i ne bi dobila njegovo pismo, ona bi pisala. I danas on je uvjeren da ju voli i da ona voli njega. Nije mu htjela poslati svoju sliku. I naravno to je loše. Međutim, rekla mu je, ako su tvoji osjećaji prema meni stvarno duboki i iskreni, onda nije bitno kako izgledam. Srećemo se i tada ćeš odlučiti. Ili ćemo nastaviti zajedno ili ćemo otići svaki svojim putem po tvom izboru. Minuta do 6 sati. U tom trenutku srce poručnika Blandforda poletjelo je više nego što je to ikada bio slučaj sa njegovim zrakoplovom. U njemu u susret krenula je mlada žena. Bila je visoka i vitka, plava kovrčava kosa padala je niz njeno lice, oči su je bile plave poput cvjetova, a usne i lice otmjeno ozbiljni. U svjetlo zelenom kaputu izgledala je poput utjelovljenja proljeća. Krenuo je prema njoj, niti ne primjećujući da ona ne nosi crvenu ružu. A kada je prilazio na njenim usnama, zapazio je gotovo neprimjetan, izazovan osmijeh. Idemo istim putem, vojniče, promrmljala je. A on je krenuo još
korak bliže. I u tom trenutku ugledao je Holis Meinel. Gotovo odmah iza djevojke stajala je žena koja je dobrano prešla 40. Prosjede kose, podeblja, a na otečenim nogama nosila je niske cipele. No, ova žena imala je crvenu ružu. Djevojka u svjetlozelenom kaputu brzo je odmicala. Poručnik Blandford se osjećao kao da se raspolovljuje. Toliko jaka je bila njegova želja da slijedi ovu djevojku. A sa druge strane čeznuo je za ženom čiji ga je duh iskreno pratio i podržavao. Ona je bila tu, pored njega. Njeno blijedo, debelo lice bilo je nježno i osjećajno i to je jasno mogao vidjeti. Njene sive oči bile su drage i tople. Poručnik Blandford nije oklijevao, njegovi prsti stisnuli su mali otrcani primjerak knjige o ropstvu, što je bio znak raspoznavanja sa njegove strane. Znao je, to ne bi bila ljubav, ali to bi bilo nešto posebno, možda nešto i rijeđe od ljubavi. Prijateljstvo na kojem je on bio i morao bi biti posebno zahvalan. Ispravio je svoja široka ramena, vojnički pozdravio, pokazao ženi knjigu, iako i sam bio iznenađen što se u njegovom glasu osjeća veliko razočarenje. Ja sam poručnik John Blandford, a vi ste gospođica Meinel. Drago mi je da smo se sreli. Smijem li vas pozvati na večeru? U tom trenutku ženino lice se razvuklo u kiseli osmijeh. Ne znam o čemu se radi, sinko, odgovorila je. Ona mlada žena, ona u svjetlo zelenom kaputu, ona što je upravo prošla, zamolila me da pridržim ovu ružu. I rekla mi je da ako me slučajno pozovete na večeru, da vam kažem da vas ona čeka u restoranu preko puta. Rekla je da ovo neka vrsta testa i moja dva sina su u vojsci, stoga mi nije bilo teško pomoći vam. Što je to vjernost? Vjernost je kod poručnika Blandforda nastala kroz komunikaciju. Kroz mjesece i mjesece komuniciranja sa osobom. Oni su kroz svakodnevnu komunikaciju razvili odnos i ovaj odnos je prešao u odnos vjernosti. Kada je došla kušnja za njihov odnos, on nije pokleknuo u toj kušnji. On je ostao čvrst. Jesam li ja čvrst? Kako je sa mojim odnosom sa Isusom? Kada kušnje dođu, kako ja stojim? Zločinac na križu nije imao puno vremena za razvijanje odnosa sa Isusom. Čuje o Isusu, čuje što on radi, da liječi bolesne, da uskrsava mrtve i vidio je da je ovo njegova jedina prilika i on se uhvatio za tu jedinu priliku i zavjetovao se Bogu na vjernost. I kao što poručnik Blandford nije propustio svoju priliku, tako niti zločinac na križu nije propustio svoju priliku. I ono što je žalosno jeste da od toliko okupljenih ljudi na Golgoti, oko Isusa, oko križa, jedino ovaj zločinac iskoristio je svoju priliku susreta sa Isusom. Isus i nas zove. Mi imamo našu priliku, imamo naš trenutak. Pitamo se kako je sa nama, razvijamo li mi naš odnos sa Isusom, koristimo li naše prilike. Bog nas poziva na odnos vjernosti, na odnos odanosti. Poručnik Blandford bio je spreman na ovaj korak, pa čak iako osoba ne zadovoljava sve njegove estetske kriterije. I zločinac na križu isto tako bio je spreman na ovaj korak, pa iako Isus koji visi na križu bespomoćno ne izgleda kao osoba koja može garantirati vječnost. Međutim, za nas kršćane, mi znamo da Isus nije umrli spasitelj, on je živi spasitelj, spasitelj koji je uskrsnuo, spasitelj koji drži ključeve života u svojoj ruci, spasitelj koji sjedi danas na nebeskom prijestolju i koji sa svima nama želi odnos, zavjetni odnos, odnos vjernosti. Kako se mi postavljamo prema njegovoj ponudi?
I danas ovdje sa nama je jedna osoba koja će večeras učiniti zavjet sa Bogom krštenjem. I mi se svi radujemo zbog toga. I sljedeće subote naveče ponoć ćemo imati osobe pred nama koje će se zavjetovati Bogu na vjernost. I moja želja i molitva je za sve one koji možda još nisu učinili ovaj korak, da razmišljaju ozbiljno o koraku zavjeta vjernosti Bogu krštenjem. A za sve nas koji smo se već zavjetovali Bogu na vjernost, ovakve prilike mogu biti podsjetnik na obnovu našeg zavjeta vjernosti. Moje želje i molitva da svi mi možemo biti vjerni svakog dana iznova, uvijek se ponovno odlučivati za Boga, jer puno je kušnji, svakog dana iznova mi se moramo posvećivati Bogu, biti vjerni iz dana u dan. I moje želje i molitva da kada Isus ponovno dođe, da kao što je pukovnik, odnosno poručnik Blandford, otišao sa svojom voljenom, i mi možemo otići sa našim Isusom u vječnost. To je moja želja i molitva za sve nas. Amen.